U prvoj kvalifikacijskoj utakmici za svjetsko prvenstvo u Brazilu Hrvatska je startala pobjedom nad Makedonijom. Pogodak je postigao Nikica Jelavić. Veliki Mourinho potegnuo čak do Maksimira kako bi pogledao izvedbu Luke Modrića u reprezentativnom ruhu. Hrvatska reprezentacija ostala na 9. mjestu najnovije rang liste FIFA. Krenuo je odbojkaški kvalifikacijski turnir za plasman na europsko prvenstvo. Odbojkaši podbacili protiv Češke, ali zato razlog za slavlje uvjerljivom pobjedom nad Velikom Britanijom priuštile su nam izabranice Igora Lovrinova. Arena Ice Fever u Puli sve je bliže. CNN i BBC pokazali veliko zanimanje za hrvatsku gladijatorsku senzaciju. Kao šlag na tortu medvjedi otvorili sezonu regionalne EBA lige pobjedom. Svjetska elita okupila se na memorialnom turniru Borisa Hanžekovića. Sandra Perković slavila, novi rekord mitinga je postavljen, no disk ipak nije letio preko 70 metara. Hrvatska košarkaška reprezentacija osigurala je prvo mjesto u svojoj kvalifikacijskoj skupini za odlazak na europsko prvenstvo koje će se sljedeće godine održati u Sloveniji. Ždrijebom u Francuskoj određene su skupine Lige prvaka u vaterpolu. Jugaši u skupini sa Zvezdom. Hrvatski paraolimpijci nanizali su dobre rezultate u Londonu. Španja peti na 200 mješovito i 100 prsto. Zoran Talić u skoku u dalj osvojio srebro, baš kao i Mikela Ristoski. Hrvatski bočar Ante Grančić novi europski prvak u disciplini pojedinačno klasično na europskom prvenstvu koje se održalo u Pazinu.